Nastavljamo analizirati sve aspekte koji mogu utjecati ili možda neće utjecati, a netko bi ih mogao iskoristiti kao opravdanje za eventualno nezadovoljavajući rezultat u drugom krugu predsjedničkih izbora koji su pred nama ove nedjelje. Mnogo se govorilo o ovome terminu 5. siječnja u kontekstu ljubavi Hrvata prema skijanju. 70.000 procjenjuje se hrvatskih građana otići će upravo u tom periodu na skijanje. Podaci koji su objavljeni pokazuju da je 5.000 njih izvadilo dokumentaciju koja im je potrebna za glasanje u inozemstvu. Pod pretpostavkom da onih 70.000 nisu samo punoljetni, nego čitave obitelji, čini mi se ipak popriličan postotak onih koji žele sudjelovati u odlučivanju o tome tko će voditi Hrvatsku kao predsjednik sljedećih 5 godina, čak i među onima koji će te dane provoditi negdje u inozemstvu. Jedan od prvih koji je u čitavoj priči o izborima počeo spominjati skijanje bio je Zoran Milanović. Danas su ponovno tražili komentar od njega. Veliki broj građana na europskim skijalištima, koliko vam to odmaže? Dakle, velika baza birača odlazi na skijalište. Mislim, nisu to moji birači, nema mojih birača i Škorinih i Kolindinih. To su sve ljudi koji imaju polovica i ne izlazi, nažalost, na izbore. Dobro, realno izlazi malo više od pola ljudi jer su popisi neažurirani. Gledajte, skijaši i skijašice, ja znam koliko vam je teško, ja volim skijati, ove godine nisam skio uopće. Prema tome, molim vas, ono, jedan dan mi poklonite da sljedećih 5 godina ne bi se svi nasanjkali. S druge strane, u Bosni i Hercegovini organiziraju se autobusi, to sigurno nisu vaši birači. Pa dobro, to su naši građani, ne? Kak bi rekla gospođa Kitarović, državljani, nikako da kaže građani, to ne boli, dakle ne peče, možeš slobodno reći građani. Da, šta da kažem na to? Mislim, dok je glasanje tajno, tajno je, dakle neka voze ljude autobusima. To je to. Bar ih tretiraju kao ljude, a neko kupus, inače mnoge ljude tretiraju HDZ-ovci kao kupus. Dakle, nema ništa protiv Bosne i Hercegovine, ni Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ako me se sjete, sjete, ako ne... Ako ga se sjete u Bosni i Hercegovini, bit će vidjeti zanimljivo koliko će ovakva poruka građanima koji imaju pravo sudjelovanja na hrvatskim predsjedničkim izborima, a žive u Bosni i Hercegovini, utjecati i na konačni rezultat. O skijašima i izborima govorio je danas u našem programu i politički analitičar Ivica Relković. U pravilu se barata činjenicom da bi to bili dominantno birači centra i ljevice, ali ne nekakve rubne, nego nekakve lijevog centra. Međutim, nikad to niko nije istražio. Nikad nije niko napravio anketu među skijašima kad odlaze. Možda će to neko napraviti. Da time testira stoje li te stvari. Jer nije nužno da one moraju stajati. Znači, jedno je sigurno, na skijanje odlaze bolje stojeći. A takvih ima i na desnici i na ljevici. Kad gledamo onda o nekakve optužbe desnici da je nekakvih obitelji koliko nekakvih stvari, onda opet argument dobrostojećih ne bi trebao biti kao dokaz. Mi kao dokaz koristimo urbanost. Ako je tu veći dio dobrostojećih urbanih, gdje vidimo po gradovima dakle, da pobjeđuje, odnosno da takve glasove dominantnije dobiva centar i ljevica, onda iz toga izvlačimo ove zaključke. Ali to još uvijek nije znanje stvarnog broja. Mi sad ne možemo znati od tih 70.000 koliko je apstinenata, jer postoji dio urbanih birača, odnosno ne birača, koji su abstinenti iz jednog u drugi ciklus i njih i onako ne možemo pripisati da su ostali u svojim mjestima da bi uopće izašli na biralište. Svakako ćemo morati provjeriti kako su na ovu situaciju političku odlučili reagirati i mnogi političari, uključujući saborske zastupnike, pa i neke potpredsjednike Hrvatskog sabora, koji su poznati po svojoj ljubavi prema skijanju. No nije skijanje jedini faktor koji potencijalno na kraju zasluži epitet crnog labuda na ovim izborima. Dosta se raspravljalo i raspravlja se i dalje o tome koliko će recimo Škorini glasači utjecati svojom odlukom, koliko će slušati pozorno i kako će tumačiti onu njegovu poruku o tome kako će on upisati broj 3 i na tu nadopisati narod i na taj način zapravo poništiti svoj glasački listić. Analitičar Željko Riha, koji će biti s nama i u izbornoj noći, ovako komentira tu situaciju. Kome to ide u prilog? Što je zapravo, kako je Škoro zapravo poruku poslao, što to znači za njega? Upravo vam je
Takve poruke koje dolaze od gospodina Škore upravo rade ovakvu paniku unutar HDZ-a. Jer što više nevažećih glasova koji su bili Škorini idu u korist Zoranu Milanoviću. Nikako predsjednici. I upravo to što je on od izborne noći, kada je otkrio da ne ide dalje, nije dao podršku nikome, nego rekao stao iza svoga i nije instruirao birače da sad ipak biraju za nekog svog, nego da ostanu tu gdje jesu. To je najveći problem predsjednice sada, koji ćemo vidjeti u nedjelju. Možemo uzeti još jednu stvar, obzir da na onom drugom spektru imamo i vrlo uspješnog gospodina Juričana koji je išao kontra svih, pa onda i njegovi birači mogu u jednom trenutku reći kontra svega i mi ne želimo uopće participirati u ovom izbornom procesu, imali smo svoga, dali smo, svi njegovi glasovi jesu bili bunt protiv tog sustava. I onda imamo gospodina Škoru gdje su isto svi glasovi bili bunt protiv jednog takvog sustava na koji smo navikli. Mogli bi vidjeti ja bih volio zapravo vidjeti da što više građana ipak i izađe u nedjelju, ali i njihovo demokratsko pravo da daju nevažeće glasove. Još jedan veliki faktor potencijalno u priči o drugom krugu predsjedničkih izbora mogao bi biti Zagreb, mogao bi biti Milan Bandić, čovjek koji je suočen sa serijom optužbi za korupciju, čovjek kojem se sudi na Zagrebačkom županijskom sudu i čovjek kojem će, barem je tako izjavila Kolinda Grabar-Kitarović, u slučaju da bude osuđen, nositi i kolače u zatvor. Rasprava o Zagrebu Milanu Bandiću traje već od tog trenutka neprekidno pa i do sada. Sa velikom pozornošću promatralo se i potencijalno jutrošnje druženje Kolinde Grabar-Kitarović i Milana Bandića. To se jutros nije dogodilo. Predsjednica da Kolinda Grabar-Kitarović ovdje neće doći na druženje sa osobama s invalidom? Pa nije za nadu, očito ima neki problem koji je trebala ili posao koji treba odraditi, nije mogla doći, ovo mi je što nije došla, ali doće u Jelkovec u 4 sata, ima završni skup, vidimo se tamo. Recite mi, kako ćete vi sankcionirati tu štetu s obzirom da u Novom Jelkovcu iz vaše perspektive ondje nije pobijedila Kolinda Grabar-Kitarović, kako ćete sada preusmjeriti vaše birače ondje na Kolindu? Pa ja ne znam je li ona pobijedila, nisam vodio računa o... Miroslav Škoro je pobijedio u sve tri izborne jedinice tamo, u četvrtoj mu je malo nedostalo. Ja znam da sam pobijedio u Zagrebu, a da u nedjelju će pobijediti Kolinda. To znam. Znači, ja sam dobio 74%, a kad zbrojite glasove Škore i Kolinde, to je 56%. Nije ona izgubila, nego je Škoro uzeo pola glasova. Koliko ja znam, malo politički mislite. Ali on nije pozvao da se njegovi glasovi sada... Demokratsko pravo, pa svako ima svoje pravo. Živimo u demokraciji. Čerčil je rekao da demokracija nije savršen sustav, ali najmanje loš. Odlučite ljudi u nedjelju. I zato pozivam ljude da izađu na izbore, to je njihovo ustavno pravo, da odluče ko će voditi Hrvatsku narednih 5 godina. Ja sam siguran da će to biti Kolinda Grabar-Kitarović. Kolinda Grabar-Kitarović i Milan Bandić malo prije su se doista i susreli u Jelkovcu u Zagrebu na jednom od predizbornih skupova. Javlja naša Ana Mlinarić sa terena. Srdačno su se izgrlili i izljubili. Tijekom emisije vidjet ćemo i izvještaj sa tog skupa. O odnosu Bandić-Grabar-Kitarović i o potencijalnom utjecaju na rasplet izbora govorila je danas i kolegica Đurđica Klancir. Rekla bih da je njezin nastup u gradu Zagrebu, njezino držanje i pa i rezultat na kraju koji je to potvrdio, bila jedna od njezinih najvećih pogreški u prvom krugu. To veliko vezivanje uz Milana Bandića. Ona je u prvom krugu intenzivno s njime obilazila teren, primala ga u uredu predsjednika, da ne velimo o onom uvodu sa tortom i pjevanjem na rođendanu. Ona je tako ostala jedna od zadnjih političara koji želi tako srdačno pokazivati i iskazivati prijateljstvo prema gradonačelniku koji je opterećen optužnicama i koji se gotovo svakodnevno nalazi u nekom od skandala. Što se tiče Zagrepčana, evidentno je da on više nije toliko popularan koliko je to HDZ i Kolinda Grabar-Kitarović mislila u trenutku kada se oslanjala na njegovu podršku u gradu Zagrebu. I to se vidjelo na rezultatu. Naime, u drugom krugu on se do sada nije nigdje više pojavio u kombinaciji s njom. Mislim da su svi zaključili da je on njoj škodio, zapravo da si jedno
jedno drugome u toj kombinaciji škode, jer pokazuju tu zapravo jedan i trgovinu HDZ-a, Kolinde Grabar-Kitarović i Milana Bandića, ali zapravo i tu spregu sa pravosuđem i tu sklonost ka mutnim dilovima. Nastavljamo sada analizirati različite faktore koji bi mogli utjecati na rasplet izbora u nedjelju. Zato mi se u studiju pridružio kolega Goran Gazdek, glavni urednik portala Virovitica.net. Dobro nam došao u Newsroom. Dobar dan, pozdrav vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. Zanimljivo će biti zapravo promatrati i analizirati vjerojatno i danima nakon što rezultati budu poznati ono što se događalo ili što se događa u Slavoniji. Podsjetit ću odmah na samome početku gledatelje kako je izgledala mapa Hrvatske nakon što su bili objavljeni rezultati. Većina medija obojala je Hrvatsku otprilike ovako i podijelila je na tri dijela, jer u 8 županija Zoran Milanović dobio najviše glasova, u isto toliko županija Kolinda Grabar-Kitarović, Miroslav Škoro u 5 županija. Međutim, tih 5 županija potpuno jasno sivom bojom označeno na ovoj karti pozicionirano je u istočnoj Hrvatskoj. Što se dogodilo u Slavoniji? Dakle, Slavonija je čvrsto uporište HDZ-a bilo do sada, ali analitičari vele da je Miroslav Škoro iz Slavonije i da su zbog toga glasovali za Miroslav Škoru. Međutim, u Virovitičko-podravskoj županiji je dobila glasove, najviše dobila Kolinda Grabar-Kitarović, osim u Virovitici gdje je pobijedio Miroslav Škoro. Koliko je to neki dugoročni po tebi politički kapital za Škoru, koliko on dugoročno tu može profitirati, eventualno ako se zbilja ostvare one ideje o tome da bi on možda pokušao graditi i vlastitu političku karijeru na parlamentarnim izborima? Ono što se dogodilo u Virovitici da je Škoro dobio, a HDZ koji drži da je čvrsto uporište u Virovitici, je zapravo jasna poruka lokalnim vlastima da ne rade kako treba i da su opterećeni nizom afera koji su ih pratili svih ovih proteklih godina i da su ih zato zapravo njihovi birači kaznili, odnosno birači HDZ-a. Ima li HDZ prilike za popravni ispit? Ima svakako. Među njima, mislim. Svakako da ima, ali to će biti vrlo teško jer afere konkretno u Virovitičko-podravskoj županiji stižu jedna za drugom. Tako da činjenica je da je izašlo i znatno više glasača ovaj put na predsjedničke izbore nego prije 5 godina. Apsolutno. Što također znači da su vjerovatno to glasači koji su bili neodlučni ili koji nisu izlazili, sada su se odlučili dati Škori, odnosno tom desnoj struji HDZ-a. Treba podsjetiti gledatelj upravo na ovaj detalj o izlaznosti. O tome smo razgovarali u toj izbornoj noći. Veća izlaznost, i to ponegdje i više od 5-6%, bila je upravo u onim županijama u kojima je Miroslav Škoro preuteo zapravo glasove HDZ, odnosno Kolinde Grabar-Kitarović. S druge strane, u nekim tradicionalnim uporištima HDZ-a na jugu Hrvatske, u Dalmaciji, izlaznost je bila ili ista kao i prije 5 godina, čak i u odnosu na hrvatski prosjek koji je bio 4% veći, a negdje je bila također i dramatično niža. Odjeci sa terena, koliko su zapravo recimo HDZ-ovci u Slavoniji koji su tamo lokalne moćne figure zabrinuti zbog ovakve obojane Hrvatske? Oni su vrlo zabrinuti jer je činjenica da su samo dan ili dva prije izbora poručivali svojim članovima da oni imaju samo jednog kandidata, da nemaju dva. To su ponovili i sada u drugom krugu. Apeli su bili zapravo dramatični. Tako da je sigurno poljuljano njihovo i njihova stabilnost u svim tim županijama i u gradovima gdje vladaju. Također, interesantno je i gledati odnos Slavonije prema kandidatu koji je bio relativni pobjednik prvog kruga, Zoranu Milanoviću. Milanović je, čini mi se, čak intenzivnije se okrenuo Slavoniji tek sada u ovoj situaciji kada je vidio koliko je tu poljuljana pozicija HDZ-a. Pogledajmo sada svi zajedno kako je Milan Bandić komentirao situaciju koja najviše muči Slavoniju u ovim... Zoran Milanović kako je komentirao situaciju koja najviše muči Slavoniju u ovim trenucima, odnosno posljednjih godina, a to je pitanje iseljavanja. Koja je vaša poruka za Slavonce? Nema razloga za širenje moralne panike da izumiremo. Slavonija je uvijek bila relativno prazna i nenaseljena. Biće bolje, međutim ne preko noći. Biće bolje. Dakle, poruka Slavonije je
teško je reći kakva je to poruka da ne ispadne politički cinik. Jer ovdje ljudi dolaze i pričaju bajke i cijelo vrijeme u stvari vam guraju ruku u džep, a mijenja se relativno malo. Mijenja se relativno malo. I to je to. Dakle, nema bajke, odrasli smo ljudi i borit ćemo se. Eto, to je to. Koliko ovakva taktika može utjecati na birače u Slavoniji, koliko ovo pozivanje Zorana Milanovića na to da netko drugi ko obećaje brzi oporavak priča bajke može doprijeti do birača? Nisam baš siguran da bi Zoran Milanović mogao dobiti birače koji su u prvom krugu glasali za Škoru. Eventualno ti ljudi neće izaći na izbore, ali bi mogao dobiti onaj drugi korpus birača koji ne izlaze na izbore, nego koji sjede doma ili u kafiću i komentiraju kako se ništa ne događa, ništa ne dešava. I ovaj poziv bi možda bio dovoljan motiv da bi se nešto moglo promijeniti. Ako ništa drugo, da imamo predsjednika kojem će vjerovati. Gorane, sad ćemo zajedno pogledati upravo ovu situaciju vezanu za Virovitičko-podravsku županiju. Ona je ovdje obojana doista u boje Kolinde Grabar-Kitarović u ovoj našoj shemi iz izborne noći u svjetlo-plavu boju. Međutim, to možda na prvi pogled sugerira i puno bolji rezultat od stvarnoga kad govorimo o odnosima unutar desnice, odnosno o odnosima u samome HDZ-u. Naime, situacija u Virovitičko-podravskoj županiji je izgledala ovako. Kolinda Grabar-Kitarović 32%, Miroslav Škoro 31%. Dakle, vrlo malo je nedostajalo do toga da i ova županija, vaša županija, završi u sivoj boji. Da, evo, kao što pokazuje ovi podaci, očito HDZ u Virovitičko-podravskoj županiji ima jaku infrastrukturu i ima jako uporište u pojedinim općinama unutar Virovitičko-podravske županije. Nakon što, kao čovjek koji tamo na terenu djelujete, što se može čuti unutar samog HDZ-a nakon ovakvog rezultata? Dakle, oni su mobilizirali sada sve svoje snage. Vrlo su nezadovoljni rezultatima, jer da podsjetimo da nisu dobro prošli ni na europarlamentarnim izborima, ni tamo nisu bili posve zadovoljni. Jako su se mobilizirali i potrudit će se da na ove izbore zapravo izađu svi oni koji su njima do sada davali podršku ili im daju podršku. Kako izgleda ta mobilizacija na terenu? O tome se mnogo priča posljednjih dana, o autobusima u Bosni i Hercegovini, o sastancima koje Milijan Brkić održava sa ljudima koji vode stranačke organizacije na razini županija ili općina. Ja vam to mogu reći iz prve ruke, jer kao novinar tamo već 25 godina radim, ali sam bio promatrač gonga. Dakle, oni doslovno na izborna mjesta dovode ljude, dovoze ih. Dovoze nemoćne, stare, one za koje pretpostavljaju da će glasovati za njih. Ja naravno nemam tih potvrda, ali da li oni sugeriraju za koga će glasati, ali se to vjerojatno podrazumijeva. To je ista stvar kao i sa primjerima da šalju autobuse u Bosnu i Hercegovinu i tamo gdje znaju da imaju svoje simpatizere. Koju argumentaciju vi primjenjujete, odnosno oni koju argumentaciju političari, odnosno politički aktivisti mogu primjenjivati u takvim situacijama na terenu? U tom individualnoj raspravi. Konkretno je, to je vrlo jasno. Dakle, ako je neko selo dobilo vodovod, kanalizaciju, ako su im doveli struju, to je prvo. Drugo je da ih plaše ako dođe gospodin Milanović za premijera, da će se vratiti komunjare na vlast, da će to biti loše po selo, da će oni izgubiti privilegije nekakve koje imaju, ili da će dolaskom Zorana Milanovića zapravo prestati razvoj njihovog sela u kojem žive. Koliko ta retorika, odnosno takva taktika u 21. stoljeću uspjeva ili ne uspjeva? Da se razumijemo, to su ljudi koji su ograničeni medijskim dosegom, dakle nemaju internet, ne čitaju novine, ne slušaju radio, eventualno gledaju samo državnu televiziju i državni radio i lokalne radio stanice koje su pod kontrolom HDZ-a. Pogledat ćemo sada i podsjetit ćemo gledatelje na još nekoliko situacija baš vezanih za Virovitičko-podravsku županiju, jer će događaj u njoj biti vrlo zanimljivi i u sljedećim mjesecima kako se budu približavali oni unutarstranački izbori u HDZ-u koji bi na temelju onoga što smo do sada mogli vidjeti o odnosima snaga na desnom dijelu hrvatskog političkog spektra mogli biti itekako zanimljivi. Virovitica je godinama bila prepoznavana kao čvrsta utvrda HDZ-a. Jesam li pretjerao u definiciji? Pa jeste malo, zato što treba podsjetiti gledatelje i vas da je 98. godine na izborima Virovitica bila prvi grad koji je srušila HDZ, gdje je koalicija HSS, HSLS i SDP uspjela
i potuž do nogu zapravo. Dakle, u nijednoj izbornoj jedinici nisu pobijedili. Ali onda? Onda se javlja Ivica Kirin. Dakle, to možemo reći da je virovitički Milan Bandić. Čovjek koji 16 godina, ako se ne varam, je već na čelu grada. Dakle, ne računajući unazad nekoliko izbora kada je izravno pobjeđivao. I vrlo je zanimljivo kod gospodina Kirina da je dobivao redovito više glasova nego što HDZ dobiva na izborima, i parlamentarnim i lokalnim. Dakle, da za njega glasaju i ljudi koji nisu u HDZ-u. Metode kojima upravlja gradom, kažete, apsolutističke. Da. Samo je on. Nitko u gradskoj upravi, u gradskom vijeću i njegovih suradnika ne može ništa napraviti bez njega. Veliku pozornost, međutim, Kirin je, ne želeći, skrenuo na sebe prije otprilike pola godine, nakon što se razotkrilo da nedostaje 17 milijuna kuna, najmanje, on sam kaže, proračunskog novca zbog pronevjere koja se poklopila sa tragičnom smrću jednog od njegovih najbližih suradnika. Nakon toga, čini mi se da gradonačelnik pokušava svu pozornost i svu odgovornost prebaciti na tog čovjeka, na Sinišu Palma, a paralelno s tim vuče neobične poteze poput toga da on sam odlučuje voditi istragu, usprkos tome što mu je, recimo, Ministarstvo financija eksplicitno pismeno poručilo da ne može izbjeći i svoju zapovjednu odgovornost. Međutim, to, bez obzira na sve ono što se nudi u javnosti kao argument, očito ne uzrujava većinu u gradskoj skupštini. Dakle, on i ne pomišlja na ostavku. On tvrdi da je on radio sve kako treba. Svu krivicu je prebacio na čovjeka koji je mrtav i koji ne može govoriti. Čak i da je taj čovjek u tih 5 godina uspio ukrasti 17,2 milijuna kuna, kako se to govori, neko mora biti odgovoran. Dakle, Ministarstvo financija je ustvrdilo da je potpuno izostao sustav kontrole. Ako je izostao sustav kontrole, to znači da je izravno odgovoran gradonačelnik Ivica Kirin. Jer je, ne mora on kontrolirati, ali on ima sustav ljudi koji to kontroliraju. Do danas nije otkriveno kako je taj novac nestao. Međutim, otkriveno je da gradu zapravo nedostaje puno više od tih 17 milijuna kuna. Vrlo neobično zaduženje na sam Badnjak je odobreno 40 milijuna kuna, a da bi dobili taj kredit od banke, grad Virovitica morao je unaprijed se odreći, dok ne vrati kredit, kao jamstvo, rijetko viđeno, čini mi se, čak i u Hrvatskoj, i komunalnih naknada i mnogih drugih zapravo davanja koje namjerava tek naplatiti i privatnim i pravnim osobama. Dakle, 10 najvećih tvrtki na području Virovitice cijelu godišnju komunalnu naknadu će morati uplaćivati ne gradu Virovitice, nego Privrednoj banci Zagreb na ime jamstva za kredit od 40 milijuna kuna koje su uzeli. Mi tvrdimo da pokriju gubitke, iako je na zadnjoj sjednici gradskog vijeća gospodin Kinin rekao da je sa proračunom sve u redu, da nema manjka i da nema gubitka, a kredit je objasnio kao trošak, eto, svi mi živimo u manjku, svi mi živimo na minusu, pa tako i grad može živjeti u minusu. I onda je posudio zapravo 40 milijuna kuna da bi vratio izvođačima radova na gradskom dvorcu i na projektima koje grad Virovitica dobio od sredstava Europske unije. Ne možemo, i vrlo rijetko imamo uopće priliku dobiti bilo kakvu izjavu od strane vladajućih u Virovitici, međutim, oporbeni zastupnici znaju gostovati u našem programu. Oni upozoravaju, recimo, da bez obzira na takve neobične i dnevne redove i tajminge sazivanja sjednica gradskog vijeća Virovitice i tako dalje, gotovo nikad vladajući ne sudjeluju uopće u raspravama, ne propituju, ne iznose svoje stavove onome što im se servira, poput ovog kredita na sam Badnjak zatraženo. To samo znači da je HDZ čvrsto ustrojena vojska i da se oni puno ranije dogovore šta se smije pitati, a šta se ne smije pitati. Na sjednicama gradskog vijeća zapravo to izgleda vrlo tragikomično. To su pitanja kao iz neke dječje bajke. Dakle, ljudi, postoje vijećnici koji čak i ne znaju postaviti pitanje, nego čitaju sa papira, pa zamuckuju. Nama je to zapravo zanimljivo za praćenje, ali građanima vjerujem da nije, i cijeloj javnosti je zapravo to vrlo mučno. Trebamo podsjetiti javnosti i naš jednog čovjeka kada razgovaramo o odnosu snaga unutar Virovitice i unutar HDZ-a. Naravno, riječ je o smijenjenom ministru Tolušiću, koji je u ovom trenutku relativno tiho, osim jednog provokacije
tijekom ljeta koje je uputio ministru Zdravku Mariću. Ne može ga se čuti, on vjerojatno će imati još problema i sa aferama zbog kojih je morao otići, no što u ovom trenutku Tolušić može ili radi na unutarstranačkoj HDZ-ovskoj sceni? Gospodin Tolušić u Virovitici izrazito rijetko pojavljuje u javnosti, tek tu i tamo kad se nešto, kad ima neko otvaranje ili kad neki domjenak ili nešto gdje bi se mogli pohvaliti. Nitko od virovitičkih novinara do sada još nije komunicirao s njim, tako da ne znamo s čim se on bavi trenutno i što radi, ali vjerujem da on još uvijek je vrlo utjecajan u Virovitičko-podravskoj županiji. Ako na stranu maknemo gospodina Josipa Đakića, za kojeg se tvrdi da je zapravo u tihoj koliziji sa gospodinom Tolušićem. Moramo i njega onda sada odmah uvesti u čitavu priču. Dakle, Josip Đakić, jedan od ključnih ljudi HVIDRA-e, jedan od po tom onda liniji ključnih ljudi vezano za mobilizaciju različitih potencijalnih glasača na svim izborima. Međutim, čovjek koji je sam opterećen serijom problema koji uključuju i ponašanje članova njegove obitelji, što nasilničko, što vezano za govor mržnje. Koliko u ovom trenutku ovaj trojac predstavlja problem, recimo, za Andreja Plenkovića, koliko se moraju mučiti sa vlastitim problemima? Da predstavljaju problem gospodinu Plenkoviću, on bi onda vjerovatno već nešto učinio svih ovih godina. Tako da ja nisam siguran da on njima predstavlja ogroman veliki problem, jer oni još uvijek mogu mobilizirati dobar dio glasača HDZ-a, što Plenkoviću apsolutno odgovara. A koliko postoji opasnost da mu možda okrenu leđa u nekoj kombinaciji? Vraćamo se na početak priče u kojoj je Miroslav Škoro pokazao veliki potencijal u Slavoniji. Nisam baš siguran u tu priču. Možda Josip Đakića, ali Kirin i Tolušić ne vjerujem baš. Da bi bili spremni krenuti u tome smjeru. Ne vjerujem. U konačnici, što ovi ljudi i što sve ono što vuku za sobom, što smo pobrojali, mogu značiti za gospođu u kojoj su uprte sve kamere ovog trenutka? Riječ o predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović. Dakle, Virovitica nije bila grad koja je dala glasove gospođi Kitarović ni u prvom krugu. Moram podsjetiti da je tamo Josipović osvojio znatno više glasova od gospođe Kitarović. U ovom krugu je to bio Škoro, tako da će sad biti zapravo vrlo zanimljivo što će se dogoditi na ovim izborima u nedjelju. Stalno ponavljaju analitičari s kojima razgovaramo kako su ovo izbori koji su izbori drugog reda u odnosu na parlamentarne izbore, gdje u konačnici zapravo odlučujemo o tome tko će operativno voditi zemlju i diktirati i ritam zakonskih promjena i zakonskih inicijativa. No u svakom slučaju prepoznati su ovi izbori kao neka vrsta ankete, recimo to tako, izvršne vlasti. Je, to je vrlo bitno. Dakle, HDZ je loše prošao na europarlamentarnim izborima. Ako sada loše prođe, to će biti jasan znak da oni unutar stranke nešto moraju napraviti i to će ova struja koja smatra da Andrej Plenković ne radi dobro znatno iskoristiti. Građani Virovitice su zapravo time što su dali glasove Miroslavu Školi jasno rekli, možda ne gospođi Kitarović, nego Kirinu Đakiću i Tolušiću, ne radite dobro, vrijeme je da odete. Na samome kraju čuli smo i Milanovića koji govori o tome kako je Slavonija oduvijek, ako sam ga dobro sada citirao, bila rijetko naseljena. Možda je bila rijetko naseljena iz perspektive Zagreba, međutim ona je sve rijeđe naseljena. Postoje li kakve povratne informacije kako su recimo na ovim izborima reagirali ljudi ili članovi obitelji onih koji su morali otići u inozemstvo posljednjih godina? Ne bi se baš složio da je Slavonija bila uvijek loše naseljena. Bilo je vremena kada je tamo zaista bilo poslova i kada se puno radilo. Obitelji su rezignirani. Mnogi od njih ni ne izlaze čak na izbore i ne vjeruju da se išta može napraviti i nažalost ne vjeruje da se ti ljudi koji su otišli mogu vratiti. Ja bih vam samo rekao podatak da u Virovitičko-podravskoj županiji trenutno nedostaje 30 liječnika u bolnici i 15 liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Starost tih liječnika je 55 godina. Znači, nama se za 10 godina više neće imati tko liječiti, a Dom zdravlja Virovitičko-podravske županije u zadnjih 10 godina nije se niko javio ni na jedan natječaj za specijalizanta primarne medicine.
Virovitica sigurno nije izolirani slučaj. Mi se moramo dobro zabrinuti što se događa i s te strane, evo, vjerojatno građani očekuju da možda neko od ova dva kandidata nešto može napraviti. Hvala za danas, hvala na ovoj analizi. S nama je bio Goran Gazdek, glavni urednik portala Virovitica.net, dobar poznatelj upravo situacije u Slavoniji. Čućemo se naravno poslije ovog izbornog ciklusa i analizirati sve ono što ćemo eventualno moći iščitati iz podataka o izlaznosti i o rezultatima, naravno. Hvala i vama.